Kakva je bila atmosfera na samom početku, sa prvim zrakoplovima koji ste organizirali prva škola? To sve je bilo vaše iskustvo iz prethodne službe i ova modifikacija na hrvatske državne uvjete. Znači vi niste imali vremena za klasičnu odluku nego direktnu rad. Mi smo morali improvizirati, odnosno ubrzati neke procese. Nas mali ljudi što je bilo smo imali iskustva iz zadovoljstva, a ovi mlađi dečki koji su se školovali, mi smo kasnije također praktično nakon uvjeta školovali i tu s obzirom da je njih koji su jedni jedni koji smo imali više manje govorili za alkohol koji je bio u osnovi klasični lovac prosvjetnički koji ima mogućnost promišljati postavljati određene parametre koji smo morali eksperimentirati na poligonu da bi određene preticanje i ostali uvjeti koje treba bilo ostvariti da bi moglo gađati cilj. Kakav je ljudi bio ovako van zrakoplova i u druženju van baze? Pa ljudi je bio super dečko, znači bio je druželjubiv, smiren, staložen, uvijek smo se mogli dogovoriti sve što treba na miru, rekli mi kod koji ljudi i posao je bio napravljen. Bez velike strke, pritiska, gužve. Gospodine Borović, hvala vam na svom vašem doprinosu u stvaranju Hrvatske države. Hvala vam na našem razgovoru. Mi ćemo se posvetiti kolegama koji su sa rečnicom ovdje. Hvala vaš napor, ugodan ostanak i hvala vam na današnje razgovor. Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, kojim upravlja kapetan bojnik Vedran Bertolucci i kopilot nadporučnik Tihomir Grganić. Bertolucci je diplomirao 2001. godine i peta generacija vojnih pilota školovanih u Hrvatskoj državi. Koji su delili više namjenskih zrakoplova od 2007. godine. Nastavnike letenja na Mi-8, Mi-170Š, to je ovaj koji se nalazi ispred nas u programu demonstracije leta na maloj visini, a vidjet ćete kroz cijelu analizu da bude sve se stiša. Vedran Bertolucci, nastavnike letenja na Mi-8, slične varijante ove Mi-170Š i zapovjednik letačkog voda. Sudjelovao u misijama KFOR-a na Kosovu i Resolve Support u Afganistanu kao savjetnik helikopterskim posadima Afganistana.